Dobro jutro svim gledateljima. Danas vas želimo bolje upoznati s našom najnovijom kolekcijom Kuhinja po mjeri. Kako bismo ostvarili svaku vašu viziju idealne kuhinje, pobrinuli smo se da vas u svakom Prima salonu očekuje ekspert za kuhinje po mjeri. Naši stručnjaci za vas crtaju vašu idealnu kuhinju, kombinirajući sve vaše zahtjeve i želje kako biste dobili kuhinju kakvu ste zamislili. U Prima studiju za kuhinje po mjeri u vašem najbližem salonu najmodernije kuhinje kreiramo baš za vas, u većem ili manjem sastavu, kako bi točno odgovarala prostoru u vašem domu. Našu najnoviju kolekciju kuhinja po mjeri za 2025. i 2026. godinu osmislili smo u skladu sa svim potrebama naših kupaca. Njihova prilagodljivost svakom prostoru postignuta je elementima do stropa, bogatom ponudom dodatne opreme za unutrašnjost elemenata, različitim visinama donjih elemenata te mogućnošću planiranja kuhinjskih ormara. Paleta boja kuhinjskih fronti je izuzetno bogata, a osim klasičnih nijansi uveli smo i sve boje koje prate najnovije trendove u opremanju doma. Osmislili smo i nove izvedbe kuhinjskih otoka koji iskorištavaju vaš prostor do maksimuma i pružaju dovoljno prostora za blagovanje uz visoke barske, polubarske ili blagovanske stolice i fotelje. Proširili smo i naše programe blagovanskog namještaja koji su usklađeni s našim kuhinjama. Bogata ponuda stolova od masivnog drva s keramičkim pločama u raznim bojama proširena je novim modelima, dodatnom ponudom dimenzija, različitim stolovima te okruglim i ovalnim stolovima. Stolovima za svaku blagovaonicu pristaje i naša raznolika ponuda programa blagovanskih stolica i fotelja. Planiranje kuhinja po mjeri počinje dogovorom termina u našem studiju gdje vas dočekuje tim stručnjaka spremnih da vas vode kroz cijeli proces. Zatim birate model, dekore, boje i dodatke koji najbolje odražavaju vaš stil i potrebe, a naši će vas savjetnici pomoći da sve elemente uskladite u jedinstvenu cjelinu. Kako biste već unaprijed vidjeli svoj budući prostor, izrađujemo besplatnu 3D vizualizaciju koja vam omogućuje da istražite različiti raspored elemenata, položaj aparata i boje vaše kuhinje. Nakon toga, naš stručnjak dolazi k vama kako bi obavio preciznu izmjeru prostora i provjerio sve tehničke detalje, osiguravajući da kuhinja savršeno odgovara vašem domu. Kada su svi detalji potvrđeni, kuhinja se izrađuje u našoj tvornici, a zatim slijedi dostava i profesionalna montaža. Sve kako bi vaš novi kuhinjski prostor bio besprijekoran i spreman za korištenje. Naši eksperti za kuhinje po mjeri će vam pomoći da vaša vizija u potpunosti zaživi, a u našim tvornicama se izrađuje kuhinja po dogovorenom nacrtu. Započnite planiranje vaše kuhinje u Primi već danas i obratite nam se sa svim pitanjima, željama i potrebama, a mi ćemo vam ponuditi rješenja koja vam najbolje odgovaraju. Vidimo se u Primi.